Nakon prvog telefonskog sastanka Merkel i Biden su potvrdili zajednički pojačan angažman na Zapadnom Balkanu. S angažmanom u našoj državi je Njemačka započela kandidaturom Christiana Schmidta za novog visokog predstavnika. I Britanci su potvrdili da s drugim svjetskim silama razgovaraju o zamjeni visokog predstavnika u našoj državi Valentina Inzka. Baronesa Arminka Helić, članica Britanskog parlamenta, je poslala upit vladi Ujedinjenog kraljevstva o tome kakve je razgovore vodila sa vladama Njemačke, Francuske, Italije i SAD-a o budućnosti ureda visokog predstavnika. U odgovoru stoji da ured visokog predstavnika i dalje igra važnu ulogu u Bosni i Hercegovini, kao i to da je Rusija, koja je također članica PIK-a, dio bilo kojeg procesa.